Dobro jutro, dan, večer ili bilo koje doba dana kada gledate ovaj video. Zapravo, vjerujem da će većina vas odmah pogledati ovaj video čim izađe jer se već dosta priča o ovoj situaciji. Riječ je naravno o čovjeku od 84 godine koji je upucao dečka od 16 godina. Odmah ću na početku reći da sam pročitao članak i iskreno mi malo nema smisla cijela priča. Nema mi smisla niti jedna niti druga strana priče da vam budem iskren, no o tome ćemo detaljnije kasnije. Idemo polako, na prvi dio članka. Vlasnik kuće, 84, koji je u SAD upucao i ranio Ralfa Arla, crnog tinejdžera, nakon što je 16-godišnjak otišao u pogrešan dom po svoju braću i sestre, suočit će se s dvije optužbe za kaznena djela, objavio je tužitelj okruga Clay Zachary Thompson. Andrew Lester će se suočiti s optužbama za napad ubojitim oružjem i oružanu kriminalnu aktivnost. Vlasti su izdale nalog za njegovo uhićenje i on trenutno nije u pritvoru, rekao je Thompson, piše CNN. Mogu vam reći da je u ovom slučaju postojala rasna komponenta, rekao je Thompson na konferenciji za novinare, ne navodeći pojedinosti. Andrew Lester je bijelac. Za njim je izdan nalog za uhićenje uz jamčevinu od $200,000, a prijeti mu doživotni zatvor. Na pitanje mogu li se dodati optužbe za zločine iz mržnje, tužitelj je rekao da je u Missouriju zločin iz mržnje niža razina kaznenog djela i da bi dodavanje takvih optužbi moglo predstavljati dvostruku opasnost. U dosad obavljenim rezultatima istrage se ne navodi zašto tužiteljstvo smatra da je rasa igrala ulogu u ovom slučaju. Nema naznaka da su Lester ili Ralph razgovarali prije pucnjave u četvrtak navečer, rekao je Thompson. Tužitelj je dodao da nema dokaza da je tinejdžer ušao u kuću, a preliminarni dokazi pokazuju da je Lester pucao na tinejdžera kroz staklena vrata iz revolvera. Ne postoji snimka susreta, rekao je Thompson. Iako je ovo svakako korak u pravom smjeru, nastavit ćemo se boriti za Ralfa dok on radi na potpunom oporavku, rekao je obiteljski odvjetnik Ben Crump. Ok, imamo dosta toga raspraviti. Kao prvo, naglasak na to da je Ralph crna se može gledati iz dvije perspektive. Prva perspektiva, mediji su mediji i naravno da će tako pisati kako bi dobili više klikova po svojim člancima. Druga bi pak perspektiva bila da ima puno više šanse da čovjek, koji ima 84 godine bude rasist i da mu je okidač za ubojstvo crnac koji mu je pozvonio na vrata nego što bi to netko s, karikiram, 20 godina napravio, pogotovo u saveznoj državi gdje se zločin iz mržnje gleda kao niža razina kaznenog djela. Nema mi smisla ni kako je Ralph pogriješio kuću. Kaže da je išao po svoju braću, znači da ih je vjerojatno i ostavljao u toj istoj kući gdje je i išao po njih. Možda su ih roditelji ostavili. Možda su došli sami. Ima puno ili faktora u ovoj priči i iskreno počinjem se malo gubiti, pa ajmo mi dalje na članak. Dva predstavnika u pritvorskoj jedinici policije Kansas City-a prethodno su za CNN rekla da je osumnjičenik priveden 13. travnja nešto prije ponoći, ali je pušten manje od 2 sata kasnije, u 1:24 ujutro 14. travnja. Thompson je rekao da je Lester zadržan samo nekoliko sati nakon što je prvotno pritvoren jer je policija odmah shvatila da je potrebno više istražnog rada. Thompson je izvorno rekao da Lester ima 85 godina, ali objavljeni dokument iz istrage koji je dobio CNN pokazuje da ima 84 godine. Lester je istražiteljima rekao da je bio nasmrt preplašen veličinom 16-godišnjaka i svojom nesposobnošću da se brani u dobi od 84 godine. Istražiteljima je rekao da je bio u krevetu kada je čuo zvono na vratima i zgrabio pištolj prije nego što je otvorio vrata. Izjavio je kako vjeruje da netko pokušava provaliti u kuću i pucao je 2 puta kroz vanjska vrata unutar nekoliko sekundi nakon što je otvorio glavna vrata, piše policijski detektiv u sudskom dokumentu. Nakon pucnjave Lester je više puta izrazio zabrinutost za Ralfa, navodi se u priopćenju. Da, ne sumnjam da je skoro odmah čim je priveden bio pušten. Ova je priča za sada jednostavno riječ protiv riječi, jer izgleda da nema svjedoka, ili se još nisu oglasili. Moguće je da je Ralph stvarno pokušao provaliti čovjeku u kuću i da se ovaj jednostavno obranio, a opet moguća je i Ralphova priča. Kažem opet, niti jedna od tih priča mi nema nikakvog smisla, ali su obje moguće. Mislim da ima nekih zatajivanja ili preveličavanja u obje priče, pa se zato čine tako glupe, ili sam to možda samo ja.
No, ako netko stvarno želi provaliti u kuću, jel bi stvarno pozvonio na vrata? Ili ako već pozvoni, valjda bi čekao vlasnika da siđe i otvori, pa da ima otvorenu priliku da ga napadne. Idemo vidjeti što ranjeni tinejdžer ima za reći. Policija i Raupova obitelj rekli su da je otišao na pogrešnu adresu, zamijenivši 115th Terrace za 115th Street. Ralph je rekao detektivu koji ga je u petak posjetio u bolnici da je pritisnuo zvono na vratima i čekao. Rekao je da je muškarcu trebalo dugo vremena, ali je konačno otvorio vrata držeći vatreno oružje. Izjavio je da je odmah dobio metak u glavu i pao na tlo, napisao je u detektivu službenom dokumentu. Ralph je upucan dva puta, a meci su ga pogodili u lijevu stranu čela i desnu ruku. Tinejdžer se vratio kući iz bolnice i sad ga očekuje oporavak, rekao je odvjetnik njegove obitelji Ben Crump. Kao prvo, šta ima 50 cent? Užasna šala na stranu, drago mi je da je dečko preživio. I da je htio provaliti, u što sve više sumnjam, svejedno mi je drago. Preživio je s nekim razlogom sigurno, jer je stvarno rijetkost primiti dva metka u vitalne organe, pogotovo glavu i preživjeti. Ovo što slijedi mi je najsmješniji dio članka. Crump je rekao da su Ralph i njegova obitelj sretni što je preživio nakon što je upucan u glavu. Nemoj jebat, ja mislio da ne mogu doći sebi od tuge. Još se malo kasnije priča o cijeloj rasnoj situaciji, ali mi je drago što to nije fokus ovaj put. Naravno, nije fokus jer ima pun kurac važnijih čimbenika ovaj put, ali se iskreno ne bih iznenadio da mediji ovo preobraze u potpuno rasni okršaj. Naravno da je problem. Ja sam više puta i rekao da je to i dalje i vjerojatno će još dugo biti problem, pogotovo u Americi, ali to jednostavno ovaj put nije glavni čimbenik po meni. Što vi mislite o ovoj cijeloj situaciji, pišite u komentarima. Hvala vam što ste gledali ovaj video, ako ste uživali u istome ostavite like, preplatite se ako ste novi na kanalu da što prije dođem do te cifre od 400 pretplatnika, zapratite me na TikToku da me dodatno podržite. A do idućeg puta čujemo se i čuvajte mi se.